Nedavno provedeno istraživanje pokazalo je da nasilja ima i u školama na području Županije 10. Najčešće nasilnici, kolege, znači učenici i učenice, u postotku negdje oko 30%. Činjenica je da je najčešće zastupljeno emocionalno nasilje, činjenica je da veliki broj djece ne reagira na nasilje, što je isto zabrinjavajuće, negdje oko 20%, i činjenica je da djeca reagiraju na način da nasilje prvo prijave roditelj. Premda je pojavnost nasilja u školama ove županije relativno mala u usporedbi s nekim drugim sredinama u Bosni i Hercegovini, dogovorena je strategija borbe protiv te pojave. Radi se o protokolu postupanja u slučaju nasilja u školama i smjernicama preventivnog djelovanja na suzbijanju te pojave. Smatramo da će donošenjem školskih planova prevencije kao i potpisivanjem međuinstitucijskog protokola o postupanju u slučaju nasilja u školama, da će se osigurati trajna rješenja po pitanju sigurnosti u školama. U resornom ministarstvu drže kako je lako donijeti dokumente te da pravi posao tek predstoji, jer implementacija i sprječavanje nasilja u školama zahtjeva aktivnost šire zajednice. S tom konstatacijom su se složili i svi sudionici konferencije, izrazivši nadu da će prve konkretne aktivnosti na suzbijanju nasilja u ovdašnjim školama startati iduće školske godine.